Udruga uzornih hrvatskih seoskih žena okuplja žene koje su supruge, majke, voditeljice OPG-ova te su zbog svoga rada i načina života mnogima uzor. Neke od njih svoje proizvode dale su u ponudu plavog cekera, oznake visokokvalitetnih tradicijskih poljoprivrednih i prehrambenih proizvoda s područja Zagrebačke županije, ali i Hrvatske. Oznaka plavi ceker je dio projekta Svi zajedno Zagrebačko naj kojeg podržava grad Zagreb. Jedno od temeljnih načela u svakom civiliziranom društvu jest načelo jednakosti, kojim se potvrđuje stav da su svi ljudi jednaki u pravima i vrijedni jednakog dostojanstvenog tretiranja, neovisno o njihovim međusobnim razlikama na temelju urođenih ili stečenih osobnih svojstava. U takvom svjetlu žive žene na selu. One provode od 10 do 12 sati radeći na gospodarstvu. Ipak, one su i žene dostojne svog života, te ih stoga treba uključiti u mjere ruralnog razvoja kako bi došlo do potpune ravnopravnosti žena i muškaraca u gospodarskom i društvenom životu sela. Izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu ove godine održat će se 21. put u Pitomači. Prvi izbor bio je u Zagrebačkoj županiji, a nakon toga se izbor proširio na cijelu Hrvatsku. Žene se teško same prijavljuju, ali im treba malo poticaja. Naša udruga najuzornijih hrvatskih seoskih žena ima jedinstvenu manifestaciju, a to je izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu. Naša udruga već postoji, sada će biti 21 godinu i glavni nosioc ovoga projekta je Zagrebačka županija. Svake godine se izbor održava u mjesecu listopadu. 15. listopada je inače Svjetski dan seoskih žena, pa u tom okviru mi radimo izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu. Naravno, nije lako postati najuzornija hrvatska seoska žena i jako puno ima se i obaveza. Pa evo, sada udruga kao udruga otvara natječaj početkom godine za prijavu samih izbora za najuzorniju hrvatsku seosku ženu i koji određeni rok traje i kada se zatvori natječaj i kreće se jedna komisija u obilazak po cijeloj Hrvatskoj, svaku županiju žene na njihova imanja gdje one dobivaju određeni broj bodova gdje se ocjenjuju njihovi gostoprimstvo, njihovi OPG, njihovi proizvodnja, obitelj, školovanje, da li ima završenih kakvih edukacija, čime se bavi, ima jako puno toga što se ocjenjuje. Ti bodovi se zbrajaju za krajnji izbor, na izboru se pribrajaju za ostalim bodovima, a na samom izboru se održava tamo otkud je naša prošlogodišnja pobjednica. Ove godine, 21. izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu održat će se u općini Pitomača u Virovitičko-podravskoj županiji, otkud je naša najuzornija gospođa Bastalić Svetlana. Na sam dan izbora dolaze žene na određeno mjesto gdje će se održati, one dobivaju svoje stolove gdje stavljaju sve ono što one proizvode na svojem domaćinstvu, ocjenjuju se njihova baština, ocjenjuju se njihova ono što oni imaju zapravo i općina i županija, oni zapravo prezentiraju i obitelj sve na jednom mjestu. Stoje u svojim narodnim nošnjama koje se isto posebno i zasebno ocjenjuju, ne treba biti, nije biti ili svečana ili radna narodna nošnja, ali mora biti i kompletirana. Kada se sve to ocijeni, onda ide završnica gdje žene moraju odgovoriti na neka određena pitanja i gdje se završni bodovi zbrajaju i bira se prva pratilja, druga pratilja i najuzornija hrvatska seoska žena. Taj natječaj kada se otvara, onda se ja šaljem prema svima županima. Ima županija koje se ne odaziva, ima problema, onda tu je uskočila unazad 3 godine Ministarstvo poljoprivrede, savjetodavne službe koje su mi proslijedile žene otkud mi fali. Evo malo mi Dalmacija, Kiksa i tako ima, ali dobro je, evo ide. Što se promijenilo u životu Renati Bedeković iz Zagrebačkog Jakuševca nakon što je 2017. godine proglašena najuzornijom hrvatskom seoskom ženom i kako zapravo izgleda jedna seoska žena? Ja sam vam bila prva seoska žena koja se natjecala iz grada Zagreba. Grad Zagreb je po prvi puta sudjelovao na tom natjecanju na poziv predsjednice udruge hrvatskih seoskih žena gospođe Katice Erleković, tako da je grad Zagreb nominirao, odnosno predložio da sam to ja. Eto, što se meni promijenilo? Promijenilo se puno toga. Dalo mi je još više vjetra u leđa jer zaista nisam ni očekivala da bi ja mogla tamo pobijediti. No međutim,
sama prezentacija, odnosno sve ono čime se mi bavimo, naravno i ta pobjeda ne bi bila da nije moje obitelji uz mene, imam 2 sina, 2 unučadi, snahu, supruga, i bavimo se time tradicionalno. Znači već dugi niz godina, pokojni moj svekar se uzgojem svinja bavio, tako da je to naslijedio i moj suprug i eto uz zajedništvo, slogu, odricanje, došli smo tu gdje smo došli. Puno nas je obilazilo novinara, znači imali smo puno intervjua, nikome nije bilo jasno kako je to jedna žena u GUP-u grada Zagreba pobjedila na tom izboru. Oni su mislili, govorim o medijima i novinarima, da po vanjštini ovako nisam izgledala kao žena koja živi na selu, odnosno žena koja ne zna voziti ni auto, ni traktor, ni ništa, no međutim u nedjelju sam tu svoju prezentaciju odradila i na svom imanju, gdje sam im pokazala kako se vozi traktor, gdje sam pokazala kako se drži motika, gdje sam im pokazala da imam i svoj vrt, da imamo svoju farmu, ja i moja obitelj, i gdje su oni ostali zaista zatečeni. Tako da sve ovo što se piše po medijima, portalima i tako, misle da žena sa sela tako ne bi trebala izgledati. Znači oni još uvijek smatraju da žena koja živi na selu mora imati rubac, kutu, širclu, gumene čizme, da nije dotjerana i tako. Ta vremena su prošlost, ta vremena su se promijenila, znači danas žena na selu zaista mora i izgleda i lijepo i moderno i tradicionalno, čuvamo svoju tradiciju, čuvamo svoje običaje, tako da sama promocija toga, velim, mi je dala još vjetar u leđa da radim bolje, kvalitetnije i da se prezentiram i u krajnjem slučaju i svoj grad da prezentiram u najboljem mogućem svjetlu kao što to i dolikuje gradu Zagrebu. A ja im se ovog puta isto zahvaljujem što su prepoznali da sam upravo ja ta kandidatkinja koja bi mogla dosljedno promovirati svoj grad Zagreb na tako jednom reprezentativnom natjecanju. Eto. Hrvatske seoske žene trebali bismo uspoređivati sa skandinavskim poljoprivrednicima koji su odavno imali automatizirane strojeve za poljoprivredu, ali su ujedno bili i vrlo obrazovani ljudi. Meni je drago da isto što smo ušli u Europsku uniju i da preslikamo to sve na teritoriju Republike Hrvatske. Tamo se cijeni i poštuje rad seoskih žena, kada govorimo o ženi, a isto tako se poštuje i rad i sela i seljaka općenito. Znači ljudi koji imaju svoje farme, koji imaju ili da se bave svinjogojstvom, da se bave stočarstvom, da se bave poljoprivredom, da taj svoj proizvod plasiraju tamo gdje trebaju plasirati. Znači i u škole, i u vrtiće, i sve institucije u gradu gdje žive u svojoj lokalnoj zajednici. Eto, mi vam se sada borimo u gradu Zagrebu, jer ja vam živim na Jakuševcu, borimo se s time, znači ako netko živi u GUP-u grada Zagreba, u GUP-u grada Zagreba nije dozvoljeno držanje domaćih životinja. Znači ljudi koji su došli nama živjeti i nas starosjedioce na takav način omalovažavate, to vjerojatno vidite po svim medijima što nam se sad trenutno radi ovih par mjeseci, da netko ko je došao nama živjeti sad prije mjesec dana ili prije godinu dana, njima ti mirisi farmi smetaju. Zašto to ne smeta farmerima koji žive u drugim državama Europske unije, kao što ste spomenuli skandinavske države, u Austriji, u Beču. Znači, u Austriji vam je dječji vrtić nadomak farme. Taj farmer plasira svoje proizvode
u te dječje vrtiće, škole, mlijeko, mliječne proizvode i nitko se tamo ne buni. Znači vozite se Švicarskom i vidite da se krave pasu uz cestu, ljudi dolaze, turisti dolaze, znači oni se slikaju jer je to njima nešto fenomenalno. A mi se toga sramimo. To je jadno, to je žalosno i jako sam žalosna radi toga. Evo sad ne znamo u kojem smjeru će to ići. U Austriji se domaći proizvodi plasiraju u vrtićima i školama, no je li tako i u Hrvatskoj? Mislim da na tom tragu bi morali i mi ići. Ja trenutno nisam svoje proizvode, nisam se javljala na te natječaje, no međutim vidim da se i u tom smjeru da se ide, da bi zaista naši farmeri, odnosno OPG-ovi koji se bave zdravom hranom mogli plasirati svoje proizvode i u dječje vrtiće i to. Samo morate imati količinu. Ja mislim da mi još uvijek nemamo dovoljnu količinu da bi mogli sve vrtiće grada Zagreba snabdijevati sa svojim proizvodima, odnosno ne znamo kakva nas sudbina čeka sad nakon 6 mjeseci. Znači naredba o držanju domaćih životinja na području mojeg mjesnog odbora je do 30.6.2020. godine. No međutim mi ćemo svejedno i dalje raditi na svojim proizvodima, znači to ćemo zadržati, proizvodnju ćemo zadržati, a da li će farma biti tu gdje smo sada ili će biti na nekoj drugoj lokaciji, to ćemo još odlučiti. Imamo 6 mjeseci pred sobom, tako da se nadam. No međutim, raspisan je bio i natječaj za plavi ceker, znači grad Zagreb radi na projektu plavog cekera gdje smo se na taj natječaj javili i 5 svojih proizvoda smo također nominirali da uđu u taj plavi ceker, odnosno da se naš proizvod plasira preko tog plavog cekera, odnosno dali smo svoje proizvode na mikrobiološku analizu jer proizvodi vam moraju biti certificirani, a kako mi ne koristimo nikakve nutritivne vrijednosti, znači nikakve nitritne soli, aditive, povezivače, mi u svoje proizvode to ne stavljamo, isključivo i što se tiče začina koristimo sol, svoj češnjak kojega sami uzgajamo, i to vam je to. I svoj i to naše meso koje je uzgajano prirodno, hrane se i hranu za svoje pajceke proizvodimo također sami, znači ništa ne kupujemo, obrađujemo 50 hektara svog zemljišta i tako da pajceke zaista jedu kukuruz, pšenicu, ječam, tritikale i jedan dio pajceka imamo u Donjem Dragonošcu u šumi, to je crna slavonska svinja, znači imamo i crnu i bijelu, imamo zaokruženi ciklus proizvodnje, sve ukupno imamo oko 300 do 400 komada, ne znam sad točno, nisam se informirala točno, ne znamo nikad točno u komadi jer imamo po 50 krmača koje se prase, pa prodate odojke, pa imate ovi do 100 kila, pa do 150, tako da zaista bavimo se time čim se bavimo i ponosni smo na to i velim ovo udruga, također i ta moja pobjeda 2017. godine zaista me gurnula dalje i evo, sretna sam. Nisam mogla vjerovati da bi mogla pobijediti. Eto. Kako izgleda život žene na selu pokazala je i Melita Vrbanek iz Ozlja, proglašena najuzornijom seoskom ženom 2018. godine. Ja sam izabrana baš u gradu Zagrebu, to je bio izbor zahvaljujući gospođe Renati Bedeković koja je godinu prije pobjedila. Za mene to puno znači za moj OPG i za mene kao ženu i za moj kraj. Jer imala sam priliku u roku godine dana kad sam bila najuzornija seoska žena promovirati znači OPG koji se bavi sa proizvodnjom vina, vinarstvom, sa ekološkim uzgojem, janjetine, žitarice, znači sve imamo zatvoreni krug. Uskoro ćemo napraviti kušaonu vina, odnosno domaćih jela. Moj OPG se nalazi u Vojvodini, to je Karlovačka županija, u parku prirode se nalazimo Žumberak,
Samoborsko gorje. Znači imala sam prezentirati priliku Zdravi život, prezentirati grad Ozalj, čija sam bila predstavnica općine Ozalj, odnosno grada Ozalj, Karlovačku županiju i općenito, znači život na selu, da se i isplati živjeti na selu, da je lijepo živjeti na selu, a i puno znači što sam imala prilike u biti i sama spoznati kolika je važnost žene na selu u jednoj sredini, da je ona biti pokretač svega, života i obitelji u sredini i svega. Spoznala sam neke svoje kvalitete, vrijednosti, što svaka žena može imati, što može kao i poduzetnica bilo što napraviti u svom poslu, znači produbiti neke susrete. Upoznala sam dosta novih ljudi, dosta novih žena, znači koje isto susreću se sa istom problematikom kao ja, žena na ruralnoj sredini koja je vlasnica OPG-a, znači tu se razvija neka nova suradnja upravo, evo imam kušonu vina, u stvari kroz podrum tu nudi vina odmah, imam znači sad neke OPG-ove koje nude sir, pa s njima surađujemo, uvijek dolazi do neke suradnje i pozitive. Melita Vrbanek bila je i u Briselu na dodjeli jedne posebne nagrade. Sad kao pobjednica 2018. dobila sam između ostalih nagrada i nagradu, znači posjet Briselu, odnosno tim evropskim institucijama, što nam je omogućila gospođa Marijana Petir, koja je taj put bila europarlamentarka. Tamo smo, ja i evo predsjednica udruge, gospođa Katica Erleković, imali prilike se susresti sa odborom za ženska prava, sa odborom Kopa Kožeke, to je krovna poljoprivredna organizacija u Europskoj uniji, i susreli smo se sa potpredsjednicom parlamenta, gdje smo imali upravo priliku prezentirati ja svoj znači OPG, s čime se bavimo, i status žena znači na selu u Hrvatskoj i promovirati ujedno i našu udrugu. Uglavnom došli smo do zaključka, do saznanja da žene u cijeloj Europskoj uniji koje žive na selu imaju otprilike iste probleme. Znači, sa istim problemima se susrećemo, upravo to da se treba više vrednovati rad žene, kao što sam rekla, ona je ipak pokretač svega, i u obitelji, i na selu, i svagdje gdje je žena prisutna, ide naprijed. Znači, sam parlament je izglasao zakonsku regulativu da se može omogućiti jedna od mjera, kao što postoje mjere ruralnog razvoja za male poljoprivrednike, za, ne znam, mlade poljoprivrednike. Tako je bila isto prilika da se možda i za seoske žene tako jedna mjera napravi, no međutim to je čak izglasano, ali jedna članica država Europske unije to nije provelo djeluje. Mi se iskreno nadamo da će to u ovom novom sazivu biti ostvareno. I prošle godine je održan izbor za najuzorniju hrvatsku seosku ženu, a pobjedila je Svetlana Bastalić iz Pitomače. Pa evo, osjećam se jako ponosno i sretno da sam pred par mjeseci, 12. listopada prošle godine, znači 2019. na 20. izboru koji organizira uzorne hrvatske seoske žene, ja ponijela između 20 prekrasnih žena, marljive seoske žena u titulu najuzornije. Pa za mene i za moju obitelj i za moju općinu, moju županiju, znači jedna velika sreća i ponos. Da možemo pokazati da smo mi seoske žene ipak vrijedne žene koje držimo. Znači i vlasnice smo OPG-a i moram reći 3 puta veće. Što znači biti žena na ruralnom prostoru u današnje doba? Pa znači da morate biti nositeljica OPG-a, znači aktivna i biti član samom s tim da se bavite poljoprivredom. Danas mi žene znači držimo 3 puta kuće koje ujutro se ustajemo, bavimo se na svojem gospodarstvu, pogotovo ja, znači moja obitelj obrađuje 35 hektara zemlje, bavi se stočarstvom i ratarstvom, gdje uzgajamo kukuruz i pšenicu, uzgojem mliječnih krava, teladi, bikova i junadi. Imamo svinje, praščiće i ovce, tako da seoska žena stvarno nema, moramo reći, ni petka ni svetka. Radi od jutra do noći i s tim da je i majka i odgojiteljica i u biti sve mora raditi na tim seoskom domaćinstvu. Tako da njezin dan traje od 12 do 14 sati, stvarno aktivni dan i jako teško može naći vremena za slobodni odmor. Pogotovo za sebe mogu reći da uvijek kad imam i slobodno vrijeme, još ga posvetim da sam članica i aktivna u općinskom vijeću, u
upravnim vijećima vrtića, školskih odbora i naravno predsjednica udruge na području svojega mjesta, gdje bavimo se očuvanjem kulturne baštine svoga kraja i bavimo se aktivno folklorom gdje prenosimo stare običaje, stare izvorne pjesme i plesove. Čak se stigne otići i na godišnji odmor. Pa uvijek se nađe ti nekih 5 do 7 dana gdje evo već i klinci pokrivaju, jer sam ponosna majka 5 djece, 4 kćeri i 1 sina i cure su već 16-18 godina, većinom ostaju i pomažu već ti 5 dana voditi gospodarstvo. Ali ipak, žene i muškarci još uvijek nemaju jednaka prava. Mislim da u današnje vrijeme još nikad nismo isto. Uvijek su žene zakinjene ispred muškaraca. Muškarci su oni koji imaju moć i financijsku i na vlasti i svuda su još muškarci iznad žena. Uskoro i Svetlana Bastalić odlazi u Brisel po nagradu. Evo, to je isto jedna nagrada koju sam primila od svih ostalih nagrada koju nam je darovala ove godine Ruža Tomašić i ona nas poziva u Europski parlament gdje evo, nas odlazi moja cijela obitelj i moja prva druga pratitelja sa mnom i predstavnici vlasti, znači od općine, županije i grada Ozlja sa mnom. Pa znači puno i da možemo promovirati znači seosku ženu i naše općine, županije tamo, samo poljoprivredu. Znači ovaj izbor 21. bit će održan u mojoj općini, u samom mjestu Pitomača. Pozivam sve žene cijele Hrvatske da se prijave, da pokažu znači, sebe ko osobu, ko svoje OPG-ove, svoje općine i županije, neki prezentiraju i naravno sve slušatelji i gledatelji da dođu na sam izbor, da pogledaju što to sve žene nude, a naravno da upoznaju moju općinu Pitomača i Virovitičko-podravsku županiju. Ja stvarno svakoj ženi objasnim što im se u startu ocjenjuju, što se očekuje od njih, pa jednostavno evo tako da znaju kada dođemo da se pripreme. Pa evo sad kad ste to rekli, treba naglasiti da vi zapravo i volontirate u udruzi, u svoj posao koji radite i svaka čast. Sve čestitke. Kako pa evo, ja sam, znači, imam isto svoj OPG koji se bavi isto stočarstvom i ratarstvom, ali i radim u jednoj osiguravajućoj kući već niz godina. I kako sam članica ove prekrasne jedinstvene udruge, jednostavno naša udruga je padala. Jednostavno si žene nisu mogle pomoći, nije se čuo vapaj tih žena u javnosti i visoko pozicioniranim ljudima da nam treba pomoći jer smo mi ipak jedinstvene. Mi smo gotovi proizvod na hrvatskom turizmu, proizvodnji i sve. I onda su me molile preuzmi, inače jednostavno će udruga umriti. I uzela sam i sve ovo vrijeme volontiram. Mislim da sam svojim radom, sad ispada da se hvalim, ali to je potvrda i svih mojih članica dugogodišnjih, svojim radom i svojim trudom podigla iz pepela udrugu koliko god da jesam i prije 3 godine za Dan žena su nas pozvali u Hrvatski sabor da pred Hrvatskim saborom velimo problematiku naše udruge, zapravo da nam napravi jednu lijepu gestu, pa evo žene sa sela da se malo pokažete. Evo nama je to veliki bilo zadovoljstvo i drago nam je bilo da neko ipak čuje za nas. I tako mi smo došli u Hrvatski sabor gdje je bila tada državna tajnica gospođa Marija Vučković gdje je čula naše, to jest moje izlaganje i jednostavno žena rekla ja ću vam pomoći, ovo se treba čuti. I evo, ovo je sada naša ministrica aktualna, gospođa Marija Vučković, koja je cijelo vrijeme sa nama. Uz mene sve ovo vrijeme je i gospodin Josip Kraljičković iz Zagrebačka županija i evo stvarno napredujemo iz godine u godinu, zapravo se umrežavaju svi ovi OPG-i i nikada nije problem, evo što god treba, gospodin Aleksandar kad me nazove, ako treba iz Dubrovnika, iz Korčule, iz Istre, kud god treba doći žena, one dođe i vole pokazati onaj svoj rad, svoj obitelj, svoj trud, svoj proizvod. A ja evo volontiram i dalje, tražim pokroviteljstva, molim, taj dan na izboru ja hoću da svaka ta žena se osjeća kao kraljica i želim da se čuju za njih i nije lako, jako je teško. Hrvatsku kuću do sad je obišlo na tisuće i tisuće dječice, odraslih, građana, turista i naravno da nose utiske ljepote Hrvatske u malu. Moram priznati da sam puno učila od žena,
kao što je uzorita žena Hrvatske. Ne samo da promoviraju svoje OPG-ove, ne samo da promoviraju taj svoj dar od Boga što su naslijedile, one su i za mene inspiracija kao ravnateljice Hrvatske kuće, za mene su inspiracija i kroz tu narodnu nošnju koje one uz sve ovu ljepotu koju su radile promoviraju kroz odjeću. Znači njeguju i vole tradiciju i baštinu i sve zajedno smo jače, a naše nastojanje je da se ne zaboravi. Evo i vi ste bili u Briselu prošle godine s našim dragim ženama. Kako ste iz vašeg kuta gledišta, kako je to izgledalo? A Europa je zaista Europa i mi o njoj moramo puno učiti. Ali isto tako u nekim stvarima uvjerena sam i Europa nam je došla sada u goste, ona će i od nas puno toga naučiti. Ja sam u Europi, u Europskom parlamentu promovirala zagrebački plavi ceker. Jedna ljepota koju njeguju žene kroz tradiciju i baštinu. Taj ceker koji u sebi ima nekoliko vrlo važnih elemenata, a to je ceker, tradicija i baština, ceker koji mi radimo na jedan moderan način, bar vezano za dizajn, ali izrađuje se na starinski način. Ceker koji u sebi ima jednu izuzetno plemenitu priču, a to je umrežavanje žena, naučimo ih raditi, neka same zarađuju. Ceker koji je ekološki, jer mi njega dobijemo od kukuruzne komušine i na kraju krajeva resurs koji zaista ništa ne košta. S tim cekerom sam pričala ljepotu te tradicije i baštine kroz rukotvorstvo. I evo da bude manje više u taj ceker utkane su i žene koje su danas ovdje uz mene. Žene koje poznaje Hrvatska. Kod njih sam između ostalog, evo kod moje drage prijateljice Renate Bedeković, brala komušinu. Renata, hvala ti puno, tvoja komušina je ekološka, zahvaljujući tvojoj komušini, evo, educirali smo i naučili žene potrebite da izrađuju ceker, da isto nešto same privrede, da zarađuju, da se osjećaju hrabrije, da se osjećaju bolje. Obišli smo nekoliko sigurnih kuća, tamo smo isto educirali nekoliko žena i mislim da je zagrebački plavi ceker zaista ceker budućnosti koji je do sad završio na nekoliko carskih dvorova, tako da on zaista uz pomoć žena ruralnih krajeva, uz pomoć ove lijepe priče gospođe Erleković, mislim da ćemo napraviti puno. Proizvodi naših uzornih hrvatskih seoskih žena ušli su u plavi ceker. U taj plavi ceker će ući i moj barem jedan ili dva proizvoda. Znači, daje vam to veselje, tu radost, da su vas vaši kupci, vaše institucije koje se bave hranom, odnosno institut naš Hrvatski zavod za javno zdravstvo, znači koji vam daje tu garanciju, taj certifikat da vi što radite, da radite dobro, da radite prirodno, da radite neumjetno, da vi niste industrija, da je taj svaki proizvod prošao kroz vaše ruke. Znači da vas je tržište prepoznalo i da sve ono što proizvedemo da i prodamo. To vam je jedna takva satisfakcija u životu da onda vam ništa nije teško. Znači ako radite od jutra od 6 kako se mi dižemo, moj suprug nekad i u 5, odnosno kad se krmače prase i cijelu noć, znači tu nema spavanja, znači od 6 sati radite do navečer do 8, 16 sati dnevno. Ja vam to volim naglasiti da radim 16 sati dnevno, 365 dana u godini i to vas onda motivira da idete dalje, da ste jači, da ste, ne znam, sretni ste i onda vam ništa nije teško. Nije vam teško, nemate onu bojazan u sebi da govorite da vam dođe na imanje, odnosno na OPG, bilo koja televizija, bilo koji novinar, da vi zaista bez imalo srama, bez imalo nekakve bojazni
ne bojite se, nego da ste ponosni, da imate kaj pokazati. Eto, ja sam sretna. Evo, ja bih se htjela nadodati da je nama čast kao udruzi uzornih hrvatskih seoskih žena, da ćemo imati jednu suradnju prekrasno na poziv gospodina Aleksandra i za Hrvatska u Beču i za od 8. do 10. u petok u Vukovaru, da se odazovemo, da naša lijepa Hrvatska vidi i bude ponosna na sve ove seoske žene, a isto tako i da se u Beču čuje za našu udrugu, a i za te zlatne ruke svih naših žena u Hrvatskoj. Jako lijepo to slušati mi kad smo tu u Zagrebu, gdje je Zagreb stvarno jedno veliko, ogromno tržište, dok mi žene iz drugih dijelova Hrvatske i ne samo žene, nego OPG-ovi zaista imamo problem sa prodajom svojih proizvoda, sa plasmanom. Puno puta se dogodi da mi koji smo tu čak i u blizini Zagreba ili koje su na moru, osobito Slavonija, Baranja, mi nikada ništa ne osjetimo da je kod nas recimo turistička sezona. Evo, to je nešto što želimo promijeniti. To jako teško ide, već se o tome priča godinama, mi se nadamo da će se to promijeniti. I kako su rekle naše najuzornije hrvatske seoske žene, ali ujedno i dame, seoska žena nema ni petka ni svetka i radi od jutra do noći. Ona je majka, odgajateljica, supruga, voditeljica OPG-a. Jednom riječju, nositeljica raznih uloga. Teško može naći vremena za sebe i za odmor, no to ju ne priječi da bude vedra i nasmijana, a prije svega pozitivna. Baš poput naših dama, seoskih žena, Katice, Renate, Melite i Svetlane.